Iako je mjesec lipanj pred vratima, niske temperature za ovo doba godine te oblačno vrijeme mnogo padalina nisu nam pružile mnogo prilika za odmaranje u ambijentu vrta ili terase. Promjenjivo proljeće polako se bliži kraju, u nadi da će nas ljetni porast temperature i stabilizacija vremena izmamiti na druženje na otvorenom. Osim odmora na lijepo uređenoj terasi ili okućnici, takvi prostori mogu poslužiti i za uživanje u ukusnim obrocima poput mesa ili ribe na roštilju i kotlovine, te druženju uz zvukove pucketanja vatre. Ponuda vrtnih roštilja veća je no ikad, a modeli variraju ovisno o svojoj veličini i obliku, kao i materijalima od kojih su izvedeni. Roštilj može biti otkriven ili natkriven, a potonji će pružiti i adekvatnu zaštitu od sunca ili padalina. A razlikujemo i roštilje izvedene kao samostalne elemente od onih koji su smješteni u sklopu vrtne kuhinje. Druženje uz roštilj koji se nalazi u sklopu samostojeće krovne konstrukcije tako neće prekinuti niti iznenadni ljetni pljusak. Bilo da se odlučite na gradnju vrtnog roštilja ili za neki od montažnih modela, bitno je razmisliti na koji ćete dio terase smjestiti vašu vrtnu pečenjaru. Prvi je preduvjet da konstrukcija bude postavljena na ravnu i čvrstu podlogu, kako pod težinom roštilja ne bi došlo do sjedanja zemlje. To bi moglo izazvati pucanje konstrukcije, a osim što bi se time umanjila estetika kamina i cijelog prostora, mogla bi se smanjiti i funkcionalnost pečenjare te ugroziti sigurnost korisnika. Vrtni kamin mora biti pozicioniran tako da nastali dim i žeravica ni u jednom trenutku ne predstavljaju opasnost za okolinu. A kako bi se zadržala funkcionalnost prostora, dimenzije roštilja potrebno je prilagoditi veličini terase na koju ga smještamo. Osim izbora odgovarajuće veličine, kao i različitih popratnih elemenata poput rešetki za roštilj, možete odabrati i vizualni stil vrtnog kamina kako bi se što bolje uklopio u ambijent. Ložište vrtnog kamina mora biti obloženo kvalitetnom šamotnom opekom, dok betonska konstrukcija može ostati gola ili ju se može obložiti nekom od dekorativnih obloga. Uz različite vrste uvijek aktualnog prirodnog kamena, vrtni kamini se oblažu i ciglom, kao i reljefnim oblogama koje vizualno asociraju na kamen. U pojedine modele vrtnih roštilja integrirana je i krušna peć, a pripremu hrane i manipulaciju njome olakšat će i prostorna radna ploha te vodovodna instalacija koja također može biti integrirana u kućište kamina. Montažni roštilj uštedit će vrijeme koje biste inače utrošili u samostalnom zidanju takve konstrukcije. Ako se ipak odlučite na zidanu varijantu, bitno je pravilno dimenzionirati i kvalitetno izvesti ložište i dimnjak. Kako ne bi došlo do nekih neželjenih posljedica, takav je posao ipak najbolje prepustiti stručnoj osobi. Uz dobro društvo i osvježavajuće piće u ruci, u komfornosti vlastitog vrta ili terase tako ćete moći uživati u ukusnim ribljim i mesnim specijalitetima, pod vedrim sunčanim nebom ili uz toplinu vatre i pogled na zvijezdano nebo kada padne mrak.